Ovogodišnja kutija šibica polako ulazi u svoju završnicu. Protekli vikend u dvojici Doma sportova i u dvorani u Trnskom igrane su utakmice u sve tri konkurencije. Glavni turnir došao je do šestestine finala, a veteranski turnir žena do osmine finala. To znači da nas već u tjednu, točnije u srijedu i četvrtak, očekuju razigravanje iz kojeg ćemo za najjači dan kutije Štefanje dobiti polufinaliste u veteranskom i ženskom turniru i četvrtfinaliste u glavnom turniru. I ovog su vikenda mnogi poznati igrači velikog i malog nogometa prodefilirali kutijom, te viđeno mnoštvo dobrih i uzbudljivih susreta. U veteranskom dijelu turnira moramo istaknuti čak četiri pogotka Gorana Vlaovića, te ispadanje dvostrukih osvajača kutije Riječkog Ridenta. Uz Damira Milinovića od ovogodišnje kutije u veteranskom dijelu oprostio se i trener Rudeša Igor Bišćan, čiji je promotion play Maredo ispao nakon izvođenja sedmeraca. U glavnom turniru nije bilo većih iznenađenja, ali je bilo dosta nervoze na pojedinim susretima. Nama posebno zanimljiv je ženski dio turnira koji se igra po prvi puta u povijesti kutije. ŽNK Osijek i HNTV predstavili su se po prvi puta zagrebačkoj publici i u dobroj utakmici došli do pobjede od 4-0 nad malonogometnim klubom Kozak Iv. Najbolje igračice velikog nogometa dobro su se snašli na malom terenu, te pobjeda niti u jednom trenutku nije dolazila u pitanje. Sve je riješeno u prvom poluvremenu kad su Osječanke postigle 3 gola. Nakon 3 minuta, danas najbolje igračice na terenu, Maja Joščak pogađa za vodstvo od 1-0. Sigurna igra, stalni napadi, pa pogođena stativa i prečka urodili su plodom u 10. minuti kad jednu dobru akciju završava pogotkom za 2-0 Sandra Žigić. Samo 4 minute kasnije, već je 3-0. Opet je bila efikasna Sandra Žigić i tim pogotkom dovela susret u mirnu fazu. Trener Berger dao je priliku svim igračicama u drugom dijelu kada je postignut još jedan zgoditak. Sjajnu akciju koju su sudjelovali Joščak i Šalek svojim trećim pogotkom na susretu završava Sandra Žigić, Zagrebčanka u redovima Osječanke. ŽNK Osijek HNTV svoj četvrtfinalni susret igra u četvrtak 22. prosinca u 17.20 protiv Ruža iz Pregrada, te očekujemo ponovo dobru igru i prolazak u polufinale. Evo što su nam nakon susreta izjavili neki od aktera. Mi smo bili svjesni, znali smo sa kojom ekipom igramo. Postavili smo se najbolje što smo mogli u uvjetima koje imamo. Neke se stvari dogovorili kako ćemo pokušati parirati jednoj vrlo iskusnoj i vrlo, vrlo moćnoj, fizički moćnoj ekipi Osijeka. Međutim, stvari nisu štimale na terenu kako smo htjeli i na kraju smo počeli primati golove iz nekakvih bezveznih situacija i tu je ono došlo i do pada morala, pali smo i fizički i na kraju jednostavno ekipa Osijeka je odlično čuvala tu bodovnu razliku i tako je to na kraju završilo. Pa utakmica je prošla očekivano, mi smo se očekivali pobjedu, iako je malo teško sa velikog nogometa prijeći na mali nogomet, ali evo, napravili smo par treninga i to se vidjelo danas, djevojke su malo već prihvatile to, kažem, najteže je da se to sad sa velikog prijeđe na mali, ali mi znači iz utakmice u utakmicu biti sve bolje, igra i tečnija i nadam se još boljim igrama. Čestitam curama na pobjedi i našim što su se borile. Vidi se da su ove cure puno iskusnije, da duže treniraju. Mi smo relativno nova ekipa po godinu dana i još nismo praktički ni ustalili sastav, tako da ja sam zadovoljna sa svojim curama i trudom. Odigrali smo, malo nam je bila čudna ta lopta, ali smo igrali prije sa našom loptom koja ne odskače toliko, tako da je bilo nekih netočnih dodavanja, ne paseva, loših primanja, ali onda smo, kad smo se navikli, krenuli smo u svoj ritam i onda, nažalost, nisu cure više imale nekog prevelikog otpora. Dobro, bilo je teško s obzirom da je prva utakmica, malo je zagušljivo u dvorani, ima puno ljudi i zrak je malo drugačiji, malo nam je bilo teško, ali prva je utakmica, nadam se da će u drugu biti malo bolje, trkački. Da, to je bilo isto pitanje, kako je preći sa velikog nogometa na mali nogomet? Pa dobro, gledajte, mi stvarno, moj klub stvarno voli mali nogomet i mi u slobodno vrijeme ga igramo, tako da dobro se razumijemo u to, tako da nam to nije uopće strano. Da, vidimo i neke kombinacije sa golmanom, ove se počele uigravati, kakvi su planovi za dalje? Pa dobro, to za golmana, ona zapravo nije ni golman, ona je igrač, pa onda ima želju ići naprijed i onda samo inicijativno ode gore, ali dobro, vrati se, pa ju mi poguramo. Za dalje vidjet ćemo, idemo utakmicu po utakmicu, mi igramo veliki nogomet, mi nismo favoriti i idemo polako i vidjet ćemo što će biti.